Kako do prvih klijenata bez portfolija, ali isto tako kako do portfolija, to jest nekih fotki za pokazati, bez da imaš klijente. Pitanje kokoš i jaje, šta je prvo i na koji način riješiti ovu zagonetku kad počinješ s fotografijom, budući da klijentima moraš pokazati neke svoje radove prijašnje, a ako ih nisi imao, to jest ako klijente nisi imao prije, ne možeš baš pokazati nešto što je za njih relevantno. Vjerovatno onako fotografije pejzaža, možda svojih ljubimaca, cvijeća, zalazaka nisu interesantni klijentima za nešto što je njima potrebno u komercijalnom smislu. Danas tri načina kako uopće doći do klijenata bez da imaš portfolio svojih fotografija, ali isto tako kako do ovih fotografija bez tih početnih klijenata. Moje ime je Darko, a ovo je podcast o fotografiji i svemu oko nje. Pa da krenemo. Prvi način. Pogledaš malo oko sebe što se tiče prijatelja i obitelji, šta možeš napraviti vezano uz fotografije, pomoći im. Bilo da je to vezano uz neko poslovanje ili možda u nekom slučaju recimo da planiraš da će ti ono što želiš raditi biti obiteljske fotografije, to su obiteljski portreti, u tom slučaju ponudiš im obiteljsko fotografiranje, na primjer, ili fotografiranje nekog eventa tipa rođendana i sličnog. Budući da te ljude poznaješ malo bolje, ali isto tako i oni tebe, da će ti svoj support da malo pomognu da kreneš sa tim radom i oprostit će ti greške koje može biti da će se dogoditi kad počinješ sa fotografijom, neke greškice tipa možda u nekom trenutku ne uhvatiš sve fotografije koje je potrebno, možda nisu super kadrirane, možda nije super osvjetljeno i slično. Oni će ti oprostiti i svejedno će ti s druge strane htjeti pomoći da kreneš bolje s tom fotografijom. Tu svakako moram naglasiti da iako je riječ o rodbini i prijateljima, onako u osnovi bi bilo dobro ne miješati posao svoj sa rodbinom i prijateljima, ali dobro, o tome drugi put. Dok počinješ, barem nije loše posegnuti u tom smjeru. Ono što sam htio reći je ono što bi bilo dobro napraviti je u stvari i već sad početi sa naplaćivanjem te usluge, te svoje usluge. Budući da te vjerovatno žele podržati, neće im biti problem da neku sitnu cijenu postaviš, naglasiš da je to cijena za početak, da će tvoje cijene u svakom slučaju rasti i da je ovo nešto što je možda samo za početak da uspiješ krenuti, i tu je u tom slučaju dobro da možeš početi odmah i sa naplaćivanjem, ali isto tako i sa ostalim stvarima što se tiče prodaje svojih usluga. Lakše će ti biti s tim ljudima koje poznaješ da na kraju im prodaš to što u stvari nudiš i što radiš. Lakše možda i da dogovoriš. Dobro je bilo malo pogledati i oko ugovora, gdje se te fotografije smiju koristiti, koji sve smije koristiti i slično. Znači malo uvesti se u ono što je normalno poslovanje fotografa, da tu već počinješ razmišljati u tom smjeru. Tako da tu je neka prva opcija koja je svakako moguća za napraviti i gdje možeš početi. Kao što sam rekao, može biti interesantno da li za portrete, da li za obiteljske ili ostale, da li možda neki event koji imaju i slične stvari. Za ovakav tip fotografiranja je vrlo primjereno da se može početi u tom smjeru. Druga opcija bi bila da nađeš neki lokalni biznis, pogledaš malo po internetu, po društvenim mrežama, neki biznis koji vidiš da im nedostaju dobre fotografije. Da li pokušavaju nešto svoje, pa rade nešto sa mobilnim telefonom, pa je to dosta ili mutno ili tamno, vidiš da baš nisu nekakve fotografije i dobro bi im došlo nešto bolje
što možeš pružiti. Obratiš im se direktno, veliš da si na početku i ponovo da je riječ o cijeni koja je za početak nešto niža nego što će biti normalna, ponudiš im uslugu da fotografiraš i da napraviš fotografije bolje nego što imaju trenutno. A ovdje također brineš i o naplati i o svojem načinu prodaje, kako to prodati, i tu će već biti malo teže prodati nego svoje rodbini i prijateljima, tako da tu umijeće to prodaje također već pomalo brusiš. I oko ugovora, velim, da se dobro postavi, da to odmah ozbiljnije izgleda i da je ljudima jasno kad na kraju imaš portfolio i možeš ponuditi svojim klijentima šta u stvari radiš i na koji način to izgleda. Sad, što se tiče ovih lokalnih poslovanja, možda je riječ o nekom restoranu, nekom kafiću, znači u smjeru možda fotografije hrane, ili također evenata, možda neka proizvodnja gdje također ćemo ponuditi fotografiju proizvoda ili recimo drugih nekih usluga, ovisi što već rade. Tako da tu je za takve žanrove dosta primjereno da se može razmišljati u tom smjeru. Treća opcija je da napraviš sam svoj posao, to jest da u stvari kreneš sa tim fotografijama u onome što ti želiš raditi, što možda nije dostupno tebi na početku. U smjeru da se malo povežeš sa drugim kreativcima, da li sa nekim modelima, da li sa vizažistima, da li sa dizajnerima odjeće, možda i obuće, i da vidiš u tom smjeru na koji način možete surađivati. I ovdje bi napomenuo da bi bilo dobro pogledati nekoga koji je također na početku, gdje se možete dogovoriti međusobno da u stvari radite na onom TFP principu, time for photos, znači oni pruže svoje vrijeme što se tiče i recimo modela ili svoje proizvode što se tiče dizajnera, da dobiju na kraju fotografije koje oni mogu koristiti, ali isto tako i ti dobiješ te fotografije koje možeš koristiti u smjeru portfolija. Ovo je nešto primjerenije za možda neku modnu industriju ili slično, beauty industriju, gdje je teško da ćeš predložiti, ja nemam uopće radova, ali ja bi sad došao fotografirati, to teško da će proći. Zato je dobro napraviti neki portfolio u suradnji sa drugima koji tek počinju, gdje možeš pokazati svoje fotografske umijeće. Možda s druge strane ovo i neće biti toliko savršeno kao da ideš za neki veliki brand fotografirati, da li će biti dizajn odjeće takav ili model, ali lakše ćeš se početi snaladiti sa svim problemima odmah od početka, da ih možeš kasnije puno bolje rješavati. U ovom slučaju, da, možda i nema financijske nadoknade toga što radiš, ali budući da se svi na početku, svima će ovo služiti kao pomoć i veliko učenje. Ako ste na početku, vjerojatno niko vas baš nema neku budžet koji može uložiti u ovo i zato ovakve suradnje odlično funkcioniraju. E sad, što se tiče općenito početka naplate i samo da li raditi besplatno, mali dodatak, ako već neko ima neke financijske koristi od toga, oni će te fotografije koje napraviš koristiti u komercijalne svrhe i tu nema smisla da to radiš besplatno. Ako je riječ o ovome gdje surađuješ s kreativcima, možda je dobro napraviti kompromis da svi zajedno uložite vrijeme i s druge strane nema neku financijsku korist, ali svi popunite svoj portfolio. U osnovi bi rekao da nije dobro krenuti besplatnim fotografiranjem, ali u nekim slučajevima također i osim ovoga, možda koji drugi puta o tome, je dobro i besplatno napraviti fotografiranje. Tako da, kratki rezime ovoga, na koji način doći do fotografija za portfolio ako nemaš klijente i ono važnije, kako doći do klijenata bez da imaš portfolio.
I ovo moram reći, ova 3 načina su itekako i provjerena kod nas i funkcioniraju. Na vlastitoj koži sam ih provjerio. Stvarno može se s njima početi. Prva stvar je prijatelje i rodbinu. Malo pogledaš kome možeš pomoći sa fotografijama i tu će biti najmanje problema da kreneš, jer vjerojatno te ipak podržavaju što se želiš baviti s time i neće biti jako teško ih nagovoriti da kreneš s fotografiranjem, ali možda ipak i da neku naplatu financijsku ipak da imaš koriste od toga. Drugo je da pogledaš malo lokalne biznise, vidiš kome bi stvarno dobro došlo da se pomogne uz pomoć tvojeg fotografiranja i kreneš u tom smjeru da im ponudiš uz sniženu cijenu za početak, objasniš da je to specijalna cijena čisto samo za početak jer trenutno ne možeš pokazati, nemaš još portfolio i na taj način kreneš u izradu vlastitog portfolija, ali također i počneš odmah i zarađivati od te svoje fotografije. Treći način je suradnja kreativaca uz koju se onda može dobiti nešto drugačije. Ovo je naročito primjereno za modnu i beauty industriju gdje je teško da ćeš dobiti odmah bez portfolija da možeš fotografirati za neki veći modni brand ili također za nekog ko je poznati u beauty industriji. Ovdje se može raditi sa onima koji tek počinju kao i ti, tako da ćete se lakše dogovoriti, naročito ako je riječ o suradnji gdje svi međusobno dolaze do onoga što žele, portfolijskih fotografija, to je fotografija koje mogu pokazati drugima svoj rad, a s druge strane ulože samo svoje vrijeme. To je bilo to za ovaj puta i bilo bi super ako neko od iskusniji također ima možda neki prijedlog na koji način bi se moglo pokrenuti za neki određeni žanr fotografije koji je komercijalno isplativ, da se može odmah početi predstavljati klijentima, dobivati poslove bez početnih fotografija i isto tako dobiti početne fotografije da se kreira svoj vlastiti portfolio. Pozdrav, oko Darka!